Krokodil Splash. Odakle se čuje ova glazba? To Splash! Mali krokodil svira svoju gitaru. Znate, on obožava glazbu i san mu je pridružiti se džunglinom orkestru. Zato je od malih nogu pokušavao svirati razne instrumente. Violinu, trubu, činele. Međutim, svi ti pokušaji prošli su neslavno. Nije naučio svirati ni jedan od tih instrumenata. I zato je odlučio naučiti svirati gitaru. Točnije, električnu gitaru. I tako je otkrio rock glazbu. Njegov je san jednog dana imati svoj bend. I tko zna, možda jednog dana napiše pjesmu o džungli. Volimo te, Splash.